Vrijeme je za gospodarstvo. Uvijek je htjela raditi drugačije, čekajući pravi trenutak za svoj privatni poslovni iskorak. I dočekala ga je. Otvorila je prvi privatni dom za starije i nemoćne u Hrvatskoj. Svoje poslovno trojstvo djelatnosti, socijale, zdravstva i turizma objašnjava riječima kako je iznimno dobro pružiti drugom osjećaj da je poseban. Vlasnica je nekoliko domova za starije te djecu s posebnim potrebama, lječilišta i termije Zerčica s ukupno 350 zaposlenih. Gošća Darka Bukovića je Dubravka Lekić. Gospođo Lekić, čim je smiješak na vašem licu, dakle, sjetili ste se svih 20 godina mukotrpnog rada da bi dostigli ovo što smo ispričali u jednu rečenicu. Pa istina je, evo. I ja znam da, pa nekad je bilo teško, ali uglavnom se znalo zbog čega smo krenuli u cijeli taj posao. Do danas nisam nikad požalila, to moram reći, bez obzira da je bilo i uspona i padova i vjerojatno i većih problema koje evo nakon nekog vremena čovjek i zaboravi. Jer vrijeme prođe, ostanu nekakve stvari, ostanu neki lijepi momenti. Na kraju krajeva evo danas imamo zadovoljne naše korisnike, imamo zadovoljne pacijente i mislim da je to dobro. To je osobno zadovoljstvo cijelog posla. To je osobno zadovoljstvo, to je zadovoljstvo i oni koji rade u našim ustanovama. Mi nastojimo da zajedno to kreiramo. Ja nikad nisam ništa napravila, da se nisam s nekim konzultirala ko možda zna više ili ima drugčiju ideju. Pa upravo ta konzultacija je bila i 90. godine kada je počela privatizacija u Republici Hrvatskoj, kada je jedan centar u sklopu Doma zdravlja došao u situaciju da može biti privatiziran. Tada ste vi, skupina 24 zaposlenika, donijeli jednu za današnje prilike povijesnu odluku i privatizirao se taj prvi centar u Varaždinu, zar ne? Da. Naime, te 90. godine se omogućilo kroz zakonske normative da privatiziramo, odnosno da ustanovu za zdravstvenu njegu i rehabilitaciju, odnosno onog časa se to zvalo i Centar za liječenje, rehabilitaciju i pomoć u kući, omogućeno nam je da pređemo u dom zdravlja zajedno sa cijelom ustanovom i svim zaposlenima ili da osnujemo tu tvrtku privatno. Naravno da je to bilo veliki rizik i na kraju krajeva pionirski pothvat. Nismo znali niti kako ćemo te usluge imenovati, ni šta ćemo kroz njih pružati. I šta ćete prodavati niti zapravo, šta koju ćemo uslugu? prodavati, koje usluge ćemo prodavati i da li će to htjeti HZZ kupiti, odnosno onaj Zavod za zdravstveno osiguranje koji je funkcionirao u tom momentu. No, istovremeno da bude stvar još gora, počeo je rat. Prema tome, puno opasnih stvari, da tako velimo, za poslovanje se u jednom momentu svelo i mi smo zajedno, jer sam ja dogovarala sa svih 22 zaposlenih i 6 pomoćnih djelatnika je bilo, znači sa menom ih je bilo 30, smo se dogovorili da idemo riskirati, da idemo početi, da idemo raditi pošteno i odgovorno i nadali smo se da će to prepoznati bolesnici, pa i oni koji nam to trebaju platiti. Evo. I kada danas gledate na tu situaciju, ja volim reći da se prvi pamte, pa tako i vi pamtite se ne samo po tom prvom centru, pamtite se i po prvom domu za starije i nemoćne u Pribiću, pored Jastrobarskog, odnosno u dolini Kardinala, kojeg je i blagoslovio sam kardinal Kuharić. Kardinal Kuharić, da. To je bio jedan objekt koji je bio u sklopu škole i pokraj rodne kuće kardinala Kuharića, koji je bio jako devastiran, bio je škola. I onda su mene upitali da li bi ja htjela napraviti jedan prvi privatni dom, da vidimo da li će to funkcionirati. Moje mišljenje je bilo da to mora, jer su to bile potrebe i da to mora funkcionirati. Jer radeći na terenu, ja sam u tom momentu 93. već imala 100 zaposlenih na terenskom radu, znači u ustanovama za zdravstvenu njegu i rehabilitaciju i pomoć u kući i vidjelo se da ljudi stvarno kad dođu u neugodnost, kad dođu u potrebu za smještaj teško bolesnih osoba, moraju na neki način reagirati, pa makar, a pogotovo ako žele
posebnu uslugu i drugačiju uslugu ili vrhunsku ili ne daj Bože uslugu, stacionar ili u slučaju obavezno nepokretne. stacionar. Mi smo i reagirali uglavnom u momentima kad se trebao stacionar. Na kraju ja sam viša medicinska sestra. Moja ljubav je njega bolesnika. Ja sam uvijek gledala da ti naši objekti budu kreirani, odnosno organizirani na taj način da pružaju zdravstvenu njegu onima kojima je najpotrebnija. I tako smo otvorili taj dom u Pribiću sa 56 korisnika. Bio je popunjen iste jeseni do zadnjeg kreveta i u onom momentu je koštao 1000 maraka. Svi su se čudili, ali to je bila cijena koju je zahtijevalo tržište. Tržišna cijena. Odnosno, to je morala se pokriti amortizacija koju sam ja naravno izgradila i opremila na teret kredita. I moralo se pokriti kredit i osoblje. To je bio veliki broj osoblja. S time da je svo osoblje moralo biti stručno osoblje, medicinske sestre sa stručnim ispitom, liječnik svakodnevno kojem smo morali davati isto za honorar. Prema tome, to je bilo je olujno vrijeme. Bilo je i olujno vrijeme i da. po Jastrebarskom su padale isto granate i mi smo u tom vrijeme isto osposobljavali, napravili smo prvi centar za edukaciju u sklopu ustanove pomoćnih djelatnika jer ih nije bilo, njegovateljice kao takve nisu postojale i u okviru naše ustanove napravili smo plan edukacije od 420 sati za pomoćne djelatnike u socijalnoj djelatnosti. Taj isti možda malo verificirani program funkcionira i danas i provodi se kroz zavode za zapošljavanje. Vratimo se mi na ovu vašu poduzetničku sliku. Kad izgovorim rečenicu žena koja voli stečajeve, je rečenica koja će mnogima zvučati grozno, ali zapravo je riječ o osobi koja je vrlo mudro iskoristila oba stečaja koja su se dogodila u njezinoj okolini. Da pojasnim gledateljima, riječ je o 2 stečajna postupka. Jedan je bio Hidroelektre i njezinog lječilišta, a drugi je propalog tajkuna Željka Miketića i kada doznate da je prvi kupljen za 500.000 tadašnjih eura, odnosno, maraka, i kada je drugi čekan na 3. licitaciji za 10 milijuna kuna, onda zapravo ne mogu se pitati otkud hrabrost da uđete u ta 2 značajna investicijska projekta. Evo, da krenemo možda od ovog s čim ste vi počeli sa tim stečajevima. Hidroelektra je na 4. javnoj licitaciji prodavala svoje odmaralište. To je bilo zapravo radničko odmaralište, ali je u stvari bilo organizirano kao termalno lječilište, jer je u okviru odmarališta postojao izvor termalne ljekovite vode i prodavao se na 4. javnoj licitaciji za... Privredna banka je htjela platiti svoje potraživanja. Dobila u sklopu stečaja taj objekat i prodavala ga je. Po meni je to bilo jednostavno jedinstvena prilika. Nisam smjela propustiti. To se jednostavno nije smjelo propustiti jer tu je bio izvor termalne ljekovite vode. Tu je bio objekat koji je imao ipak nekakvu dozvolu, ako ništa drugo građevinsku dozvolu, i gdje se trebalo samo putem dobrog projekta prema banci nastupiti i kupiti, s time da se mora naravno naći financijsko opravdanje za budući razvoj. U tom momentu je bila velika potreba za razvoj domova za djecu, odnosno ustanova za smještaj djecu sa posebnim potrebama. Kako smo mi već imali u Varaždinu, 1995. sam sagradila od početka, od temelja, veliki objekat za smještaj invalida koji su bili, da tako velimo, fizički hendikepirani. To su ljudi koji boluju od cerebralne paralize, mišićne distrofije, ali su mentalno očuvani. Sad je trebalo reagirati na način da se sagradi jedan objekat u kojem će biti smještene osobe, djeca i odrasle osobe koje imaju i mentalne i fizičke poteškoće u kombinaciji. I to mi se činilo da je prekrasan prostor Termi Jezerčica, da tamo smjestimo djecu.
S tim više da je u tom momentu se oslobodilo Sarajevo i mi smo... Djecu iz Pazarića koja su bila trebalo tamo. je hitno izmjestiti djecu koja su bila sa tim kombiniranim potrebama, našu hrvatsku djecu koja su ostala u okupiranom Sarajevu i kojih je svega 100-tinjak preživjelo okupaciju. Došli su u stravično teško bolesni, u stanju strahote poslijeratne, gdje su bili sami su se i zakapali, sami su se borili za opstanak. Bilo je ružno i mi smo ih smjestili. Evo, veliki dio je sad već starijih ljudi od njih, jel? I kod nas su i sretni su. Jedan od njih je našao i svoje roditelje u Hrvatskoj, mi smo ih spojili, oni povremeno dolaze, nisu u mogućnosti da često, ali povremeno dolaze svog Mirka posjetiti. I istodobno se otvori prilika da još jedan poduzetnik ode u stečaj u Pustodolu, koji je blizu Termije Zerčica, i otvori se opet prilika za Dubravku Lekić. Pa, bio je slučaj, to vjerojatno javno zna, sa gospodinom Miketićem koji je tamo... To je 800 metara i golf terena i cjelokupnog htio drugačijeg. graditi neko afričko selo, golf terene i tako dalje. S obzirom na to da se radilo o nekim velikim dugovima, onda se putem sudske dražbe, ne znam uopće kojoj dražbi, prodavalo to njegovo imanje gdje je bila započeta gradnja, ali je bilo mogućnost da se jako lijepo nadogradi. U tom momentu su Terme Jezerčica nisu bile prostorno toliko adekvatne i nisu odgovarale pravilniku koje je propisalo, već sad se naravno su napravili pravilnici o opremi prostoru. I Terme Jezerčica su nama bile neadekvatne za razvoj i bilo je predivno da smo mi mogli sad točno prema pravilniku o prostoru napraviti novi objekat za našu djecu, a da opet budu u blizini i da mogu koristiti eventualno oni koji mogu i koji zbog svoje bolesti smiju termalnu toplu vodu. Neki ne smiju, naravno. I prije 5-6 godina je otvoren taj dio novo uređeni u koji je uloženo 20 milijuna kuna. Da. I nakon toga zapravo se pojavio višak prostora i dolazimo do onog svetog trojstva. Nakon socijale, zdravstva, proširili smo se i na turizam. Jesmo, ali moram reći da je bio veliki utjecaj i turističke zajednice i lokalne zajednice. Donja Stubica i ljudi u Donjoj Stubici su naravno bili tužni što se nije termalna voda iskoristila u turizam. Pa Zagorje je Bogom dano sa svojih 6 toplica i svime da to ne iskoristimo. I onda sam ja rekla, pa to mislim da su u pravu. Iskreno rečeno, u pravu su bili. Mislim da zatvoreni tip ustanove nije dobar da koristi jedan zatvorena populacija tako veliku blagodat koja se zove termalni izvor i sve ostalo što se može uz taj termalni izvor napraviti. I onda smo, naravno kad se djeca su preselila, istovremeno smo krenuli u adaptaciju prostora Termije Jezerčica natrag u turističke svrhe i onda se naravno moralo i ulagati. Samim tim, evo, pokazalo se. I sad sredinom veljače bi trebalo biti otvorene taj cjelokupno rekonstruirani dio. Prvo smo napravili hotel, wellness i kongresni centar. Adaptirali unutarnji bazen i sagradili 3 vanjska bazena, od kojih je jedan olimpijskih razmjera, jedan dječji bazen i jedan bazen za naše, da velimo, ove malo veću djecu od 10 do 14 godina sa toboganima i tako dalje, sa nekakvim radostima za njih. I sad se pokazalo da nama nedostaje zimski dio bazena. To je kao domino efekt. Uvijek vas tjera još korak više. Tjera vas dalje i to je točno to. I mi smo sad u dogradnji, dogradili smo Terme Jezerčica, tako da sad... Investicija je vrijedna 35 milijuna kuna. Jako puno. I mi smo dobili od Hypo banke sad kredit. Stvarno smo ga obrazložili. Biće to prekrasni objekt. Prekrasan objekt sa novih 5 bazena nadkrivenih plus onaj stari naš koji je 18 metarni. I kad spojimo to dvoje,
onih 350 zaposlenih koji smo pričali, Terme Jezerčica još novih 80-ak, dakle negdje oko 450 Da, i još ćemo sad, naravno, uz ovo će se sad zapošljavati, jer tu se sad mora zapošljavati i na blagajni i mora se zapošljavati spasioce i mora se zapošljavati... Ali šapnuli su mi jedan podatak. Recite. 300 dana zapravo je popunjenost i kongresnog centra već sada. Dakle, uspjeli ste dobiti u kontinentu ono što mnogi u ovom trenutku mogu samo sanjati. Pa, jako smo se trudili i mogu vam reći da, evo, imamo unutra zaposlenike, kod mene rade ljudi, ne znam, moja Marina radi od kad smo otvorili, 20 i nešto godina smo zajedno. Obitelji se spajaju s obitelji Lekić. Tako je. Mi smo zajedno, mi se trudimo, naši su svi zaposlenici svaki dan informirani o tome koliko smo zaradili. To ne treba biti poslovna tajna. Poslodavac naravno da ima nekakve svoje prioritete i mora imati odgovornost i mora imati neke odluke, pravo da donosi neke odluke. Ali da moraju biti svi zaposlenici moji su svi svaki dan vrlo uredno informirani o tome koliko mi radimo, zaradimo i oni su dužni svaki tjedan dati plan za sljedeći tjedan. Šta mislimo raditi, gdje smo podbacili, koji dio nam baš gdje bi trebalo malo više stisnuti. Tako. I naravno da onda svaki planira svoj posao i svaki nastoji da bude bolji možda nego je bio prošli tjedan ili prošlu godinu. Ja. Ako gledamo samo taj podatak o zagorskim toplicama, 18 lječilišta u Hrvatskoj, situaciju koja je možda bogom dana u ovom trenutku kada pristupamo Europskoj uniji. Postoji tu i puno problema zbog čega europski umirovljenici ili oni koji dolazi na liječenje ne bi došli kod nas. To je jedan od problema s kojim se suočavate, vjerujem, svakodnevno. Pa ja recimo zadnjih 10 godina, ja sam naime bila preko Udruge poslodavaca 8 godina u Saborskom odboru za rad, zdravstvo i socijalnu politiku i 8 godina sam kontinuirano pitala, bez obzira kako su se mijenjali rukovodeće strukture, zašto mi nismo sklopili ugovore kao država sa vanjskim kasama i sa vanjskim osiguranjima da omogućimo barem našim ljudima koji su vani stekli mirovinu ili su se vani razbolili, da ono šta su uplaćivali u Njemačkoj imaju pravo prenijeti svoja sredstva i iskoristiti to i uživati ovdje. Uživati u Hrvatskoj. I upravo ovih dana se opet pokrenulo to pitanje, za čudo Božje sad iz nove oporbe, neću imenovat gospodina, ali jako dugo prati rad dijaspore i sad su se zainteresirali. Ja sam opet dala svojih argumenata da je to nevjerojatno puno novaca koje bi mogli i žele doći k nama. Samo im trebamo zakonske okvire pripremiti da ljudi dođu i da nam donesu ono koje su vani zaradili, uštedili i žele ovdje uložiti. Ali tu kad spominjete, ne mogu ne pitati vas zbog čega Hrvatska država kao po uzoru na Švicarsku ili nešto ne uvodi, možemo to nazvati kao što imamo stambenu štednju, starosnu štednju za liječenje i za smještaj u dom za starije i nemoćne. Današnji podatak govori da nam fali 100-tinjak domova da bi smjestili 15.000 onih koji imaju molbe i želju na takav način mirnu svoju starost doživjeti. Pa naravno da se bi to moglo i trebalo dati i ponuditi kao mogućnost uz redoviti onaj oblik koji mi imamo ulaganje uz naše plaće, odnosno uz mirovinu. Dio doprinosa ili nešto dio doprinosa kao što sad imamo drugi stup zdravstvenog, da možda imamo i takav vid štednje za smještaj, za starost, to vani postoji. Naravno da imamo iznad minimalnog standarda. Međutim, ovog časa radi radna skupina u okviru novog Ministarstva socijalne skrbi i mladih. Radi radna skupina sa svojim prijedlozima. Mi smo kao Udruga poslodavaca u socijalnoj skrbi izašli sa tim prijedlogom da se obavezno mora država očitovati o tome što je minimalni standard kojeg država plaća. Iza toga vidjeti ko je na smještaju u institucijama kojima uopće nije potreban smještaj, na koji način riješiti to i na taj način osigurati jedan broj kapaciteta koji je sad popunjen sa osobama koji nisu za smještaj u instituciju, nego se eventualno njima može dati dobar suport u kući
kroz zdravstvenu njegu u kući, kroz pomoć u kući. Sad su počeli sa gerontološkim odjelima. Evo, tako. To. A da definitivno se mora osigurati onima koji su teško bolesni i koji ne mogu jednostavno niti obitelj, niti oni sami skrbiti o sebi. Njima bi se trebalo odmah, momentalno, ne za 10 godina, omogućiti smještaj u instituciju. Za one koji ne znaju, zapravo danas u Hrvatskoj najviše domova za starije i nemoćne u okolici Zagreba. Njihove cijene su većinom tržišne i gotovo dvostruko su veće od ovih u možemo tako reći, u sustavu socijalne skrbi države, ali oni zapravo iz te pozicije funkcioniraju tako da je čekanje najmanje 10 godina i da zapravo one kojima je potrebitost odmah moraju računati na nekakav vid smještaja u privatni, ajmo tako to nazvati, dom. Naravno, zato jer se nije riješila osnovna stvar da se mora poslovati cijela država, cijeli sustav, svi oblici moraju na tržišnom poslovanju bazirati se. I ovo koje danas govorimo da košta smještaj u državni dom, 2000, to normalno, kogod dobro razmišlja zna da nije istina. Nego se sufinancira iz sredstava za izravnanje ili poravnanje, kako se to već zove, jel? Ta sredstva za poravnanje su ovog časa, sad, za ova 3 mjeseca u 2012. godini predviđena i ona su ogromna jer recimo prosječna cijena smještaja u tom državnom ili decentraliziranoj ustanovi je ovog časa prosječna 5.770 kuna, a korisnik sam sufinancira u prosjeku 1.700 kuna. Potpuno nepotrebno. Sufinancira država 4.000 kuna jer nikad nije kategorizirala korisnika koje su u tim ustanovama smješteni, niti ustanovljena potreba za smještaj. Ali kad država u ovom trenutku izgovori podatak da je još nedostaje 100-tinjak domova, da li je to možda taj prostor u kojem bi poslodavci, privatni poduzetnici trebali ući? Da li su to koncesije koje bi trebali dati na neke stvari? Jer zadnji podatak, kažem, govori o 127 nedostajućih domova, 3-4 nacionalna, 49 županijskih i negdje oko 79 lokalnih. To je ipak veliki podatak. Hrvatsko stanovništvo je staro, imamo 2% zapravo samo ljudi starije populacije u domovima. I ovo kad ste rekli oko koncesija, mi smo odmah rekli da to ne funkcionira. Drugi oblik koji se zove javno-privatno partnerstvo, jer kogod je privatnik, on mora znati da ulaže u nešto i da od tog šta ulaže mora imati određenu dobit i za svoje radnike. Tko radi više, dobije više ili tako dalje. Prema tome javno-privatno partnerstvo da se zna da ćemo graditi, da imamo određeni vremenski period na koji ćemo imati pravo na smještaj korisnika u ustanove, a koncesija je sad bila zakonski predviđena na 5 do 15 godina. Pa to ne postoji nitko ko će na 5 godina, nema ni banke koja bi vas pratila na 5 godina sa takvom djelatnosti koja je apsolutno nisko profitabilna, jel? Prema tome, ako se ide, onda se mora ići u javno-privatno partnerstvo sa čistim, apsolutno čistim računima i na najmanje 50 godina, jer ja imam recimo na taj način organiziran pribić i tamo je kod mene dogovoreno 70 godina, nakon 70 godina onda ja otkupljujem po cijeni koja je onog časa bila dogovorena ili moram vratiti lokalnoj zajednici cijelu ustanovu da koristi dalje lokalna zajednica. Ali vi jasno svjesni koliko takvih prostora u Hrvatskoj ima, domova, neću sad spominjati zamkove i dvorce koji stoje prazni. Dakle, treba ih privesti svrsi. To je i uloga zapravo poduzetnika, da oni takve stvari privode svrsi, a ne država. I ja ću vam reći 2 primjera iz svoje prakse. Na koji način to izgleda kad netko to želi. Prvi primjer je Poznanovec dvorac. Kad sam ja htjela unutra smjestiti djecu, onda su došli iz Zavoda za zaštitu spomenika i ustanovili su da je gore na stropu bila freska i da taj hol mora biti otvoren ko nekad. Međutim, taj objekat tog dvorca Poznanovec nema niti stropa, a kamoli freske. Prema tome, moramo se svesti u nekakve normalne okvire.
ako nešto, ako nečeg nema, onda se Onda mora ne. reći da taj dvorac može u vanjskim gabaritima i tako dalje. Onda se ne može uvjetovati nekih je nemoguće ispoštovati. Jel? A upravo se takva stvar meni sa dvorcom Poznanovec desila. On još danas stoji tam na bregu i propada. Jel? I nema freske i neće je nikad ni biti jer je nije ni bilo. A druga stvar je škola tu u Kumrovcu koja je, kad sam ja isto 2007. htjela preseliti djecu, isto je još bila u funkciji da se je moglo uz vrlo mala ulaganja prenamijeniti u dom ovaj moj, u centar za rehabilitaciju, ovih 250 djece. Savršeno je bila u savršenom stanju i kuhinja i dvorana i sve ostalo, da bi se procjena napravila tržišne vrijednosti od 25 milijuna, koje je totalno, mislim, nema veze sa pameti, jel? I sa ničima, sa tržištem najmanje, da smo mi odmah rekli da to ne pokriva se niti osnovno ulaganje, a kamolo dodatno koje je trebalo, i odustali. Evo ga, danas je propao taj objekat i još uvijek se tvrdi da to po nekoj procjeni, ne znam ko je to procijenio, vrijedi toliko, jer ima, ne znam, 70 kvadrata zemljišta i tako dalje. To kaj se već 30 godina ne može prodati i ne koristi i propada, to očito nije bitno. Gospođo Lekić, nas dvoje bi mogli pričati o gospodarstvu jako puno i ulaganjima. U ovom trenutku dopustite mi da ne samo simbolički, nego i stvarno poslovno uručim vam jedan mali dar kojeg ste vi vjerojatno prije 20 godina s dužnim poštovanjem stavili na ruke, raščistili ono što ne valja i zapravo donijeli odluke što želite raditi u životu. Eto, puno vam hvala na pozivu, na poklonu i ja se nadam da još imam vremena i dalje to koristiti. Samo ako bude zdravlja. Hvala vam puno. Vrijeme za gospodarstvo nikad ne završava. Završila je samo naša emisija. Želeći vam puno poslovnog i osobnog zadovoljstva, do novog susreta, lijepi pozdrav.